A o posljedicama grčke krize uoči Dnevnika razgovarali smo s jednim od vodećih ekonomskih analitičara. Naš gost je Velimir Šonje. Gospodine Šonje, dobar dan, dobrodošli. Dobar dan. Evo, neplaćanjem rate noćas do ponoći Grčka je tehnički bankrotirala. Što točno podrazumijeva tehnički bankrot? Dakle, Grčka do noćas nije vratila 1,6 milijardi eura Međunarodnom monetarnom fondu što je bila dužna vratiti i time je zapravo država ušla u neplaćanje. S obzirom da je riječ o državi, a ne o firmi ili o pojedincu, naravno to ne postoji pravni režim koji uređuje takve situacije i u tome smislu sada počinju pregovori dakle, sa zemljom koja nije samo prezadužena, nego i nije u stanju evidentno vraćati svoje dugove. Kad smo oko toga, evo za primjer, ako kupimo stan na kredit, ne plaćamo ratu, banka uzima stan, što se uzima Grčkoj? Dakle, razlika u odnosu na kredite firmama ili stanovništvu je u tome što u tim dugoročnim kreditima postoje zalozi, hipoteke, nekretnine i tako dalje. Kada posuđujete državama, onda ne postoje zalozi. Dakle, obično je da tako kažem, fiskalni kapacitet i sposobnost države da vraća svoje dugove se uzima kao stvar koja jamči otplatu. Dakle, u ovom slučaju je kredibilitet jedne države došao na nulu. Država između ostalog izdvaja i za mirovine. Prosječna mirovina u Grčkoj 880 eura, a u Njemačkoj 760 eura. Što se iz toga da iščitati? Gledajte, Grčka je od 2000. otprilike do 2009. imala strahovitu financijsku ekspanziju na bazi zaduživanja gdje se zaduživala širom cijeloga svijeta. U tome periodu nisu samo elite, političke, poslovne i tako dalje imale koristi od tog zaduživanja, nego je ta korist prenesena zapravo na široke slojeve grčkog stanovništva, između ostaloga i na mirovine koje nemaju realnog uporišta u produktivnosti grčkog gospodarstva. Dakle, možemo reći da imamo jedan balon koji je napuhan financijski i odvojen od ekonomske realnosti. Sada se taj balon ispuhuje već 6 godina, priča je počela krajem 2009. Eskalirala 2012. sa prvim reprogramom grčkog duga, kada je Grčkoj oprošteno oko 107 milijardi otpisano. Dakle, 107 milijardi eura, ogroman iznos. Ilustracije radi, to je 2,5 puta više nego što Hrvatska proizvede u jednoj godini. To je iznos koji je njima otpisan. Međutim, i nakon toga Grčka nema produktivnost, ne oporavlja se i nije u situaciji da vraća evo ponovo svoje dugove. Ako dođe do izlaska Grčke iz eurozone, kakve bi to posljedice moglo imati za cijelu Europsku uniju? Te posljedice su dosta precijenjene, ja bih rekao, i evo vidimo na tržištima ova 2 dana ništa dramatično se zapravo ne događa. Dakle, euro ne pada dramatično, cijene dionica ne padaju dramatično. Prema tome, na neki način na tržištima se procjenjuje da bez obzira kakav bude rasplet sa Grčkom, nekog pretjeranog negativnog učinka na Europsku uniju zapravo neće biti. Europa je ušla u relativno dobru konjunkturu, zato i u Hrvatskoj raste izvoz, jer u cijeloj Europskoj uniji raste potražnja i za našim proizvodima i za drugim proizvodima drugih zemalja. I zbog toga su procjene, a i osobno bih se sa njima složio, dakle da dramatičnog učinka na Europsku uniju neće biti, niti će se zbog toga, ono što se znalo govoriti, raspast će se eurozona. Ne, euro će i ovo preživjeti i euro će opstati sa Grčkom ili bez Grčke. Može li Hrvatska iz grčkog slučaja izvući neke pouke možda? Itekako. Ja mislim da je to zapravo najvažniji dio ove cijele priče o Grčkoj. Naime, država se ne smije dovesti u situaciju prezaduženosti. Odgovorne javne financije, stabilne državne financije su temelj svake države. Kaže se da i ratove uvijek dobije ona država koja uspije u ratu konsolidirati svoje državne financije. Sada i u miru vidimo da zapravo jedino stabilne državne financije, dakle razuman, nizak deficit ili čak i bez fiskalnog deficita, javni dug koji ne prelazi iznos godišnjeg BDP-a neke države, to su neki osnovni parametri koji jamče da država bude stabilna. Grčka je prešla u crveno, ona je prošla kroz raskrižje u crveno odavno i vidimo sada kolike su godine zapravo potrebne da se zemlja izvuče iz takve situacije. U Hrvatskoj je zadnji čas da to osvijestimo i da sljedeća vlada, bez obzira čija bude, početkom iduće godine riješi konačno problem hrvatskih javnih financija, da nam se ne bi za 2 godine recimo dogodio ovakav scenarij. Hvala vam lijepa na gostovanju u Dnevniku. Hvala vama.